taj, pa nemoj mi, kad mi ja evo uslikamo, da imaš natječaj. Prvi stvari radi. Ja, prašina. Bio i ostali. Pozicija. Doći ću u moje godine. Svjetlo u tami svijetli i tama ga ne obuze. Svjetlo istinsko koje raspršuje svaki... ...koji nam po križu i smrti zasinu kao vječni spasitelj. Zagledani u našega gospodina i spasitelja Isusa Krista... Da si ti, a Bog.